Smije li se darovati krv iz pupkovini djeteta u banku matičnih stanica pa se time liječi osobe koje su oboljele, ali i dijete ima prednost pri liječenju, ne daj Bože. Znači, ovo je jedno savremeno pitanje matične stanice, da li se mogu darivati kako bi se nakon toga koristile prilikom liječenja samog djeteta, a i drugih osoba. U svakom slučaju, islamski učenjaci su još prije nekih 20 ili 15 godina su analizirali ovo pitanje i dozvolili su takav postupak, svakako uz određene uvjete koji su više nekako kao generalni uvjeti, a to je da to bude uz saglasnost roditelja, da u tome nema šteta za dijete. Isto tako, maksimalno su mnogi učenjaci potencirali da ne dođe do zloupotrebi. Znači, postoje situacije gdje ljudi vrše abortuse samo kako bi od tih, znači, dijelova tijela, fetusa koji je abortiran, kako bi ga iskoristili i uzimali te matične ćelije, tako da je to strogo zabranjeno. Da se uradi abortus i da se uništi jedan život samo kako bi se uzele te ćelije, to je strogo haram i strogo zabranjeno u islamu. Ali ako se to radi, znači dijete se rodilo zdravo, živo, normalno, uz saglasnost njegovih roditelja, ako to neće biti zloupotrebljeno, ako to uzimanje neće prouzrokovati nikakvu štetu, uz Allahu pomoć, nadamo se da je takva stvar ispravna i dopuštena. I kao što sam rekao, najveće pravne institucije, znači prije 15 godina pa i više, analizirali su ta pitanja i dozvolili su da se to koristi prilikom liječenja, ali evo pod ovim uvjetima koji smo spomenuli.